Ja sam već dva tri puta dobio poziv od e, ljudi sa kim sam igrao ili koga znam e, jako dobro, e, koji radi u druge savezima. Jedan u Škotski savez i drugi u Engleski savez, jedan u Australski savez. Ti tri račite ljudi, e, osobe su mene postavili pitanje kako ono, ti igrača proizvodite. Ja nisam, da vam iskreno, nisam znao kako ću odgovoriti. Jednostavno sam rekao, E, improvizacija. Mi smo najbolji na svijetu što se tiče improvizaciju. Imamo nevjerovatne talenata, međutim, ja sam osobno mišljenje da to može puno više. Ja da bi njima pokazao naše uvjete, oni mene ne bi vjerovali. Oni bi rekli, ma lažeš, petaš, a kad bi im pokazao, oni bi se najvjerojatnije prekrstili i rekli, pa je ovo moguće.